Predstavit ćemo prvo Suvada. Evo Suade, odakle nam dolaziš? Dobro večer svima, dolazim iz Tuzle. E, iz Tuzle. Ovdje si u Beču? U Beču dvadesetak godina. Samo dvadeset samo godina. Dobro. E, koje pevače najviše voliš da, da pevaš? Evo ima im mnogo, ali naprije svi tu su Šaban Šaulić. A ima tu sad, ali ajde nabrojaćemo još neke šerifša, Enes, Mitar, Šike. Sve u svemu. Suad Osmanović, kao što sam rekao, e, svo troje pevaju fenomenalo. Izvini, sad sam tebi okrenuo leđe. Znaš. Posle ćemo da pričamo. E, tako da bih vas zamolio da jednim velikim aplauzom pozdravite našeg prvog večerašnjeg gosta, Suada Osmanovića.